Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Zapadna strana. Danas je sa mnom Martina Glasnović-Horvat, ravnateljica javne ustanove Zeleni prsten. Pa evo Martina, dobrodošli i za početak odmah recite što je Zeleni prsten i zašto je on bitan za Zagrebačku županiju. Kao prvo, hvala na pozivu. Evo, veselim se da sam danas ovdje s vama. A evo, javna ustanova Zeleni prsten Zagrebačke županije je ustanova koja se bavi zaštitom prirode, to jest upravljanje zaštićenim područjima na području Zagrebačke županije. Naša djelatnost je zaštita, očuvanje, održivo korištenje, promicanje, edukacija i održivo korištenje zaštićenih područja. Ustanova je osnovana 2008. godine. Na čiju inicijativu? Pa temeljem Zakona o zaštiti prirode, osim nacionalnih parkova, parkova prirode koji imaju svoje javne ustanove koje upravljaju tim područjima i to su područja od državne važnosti, županije imaju ovlasti, ne samo ovlasti nego i obavezu, osnovati ustanove isto za zaštitu prirode, to jest upravljanje zaštićenim područjima na svojim područjima, a mi upravljamo sa ostalim zaštićenim područjima u drugim kategorijama zaštite. Recimo značajni krajobraz, spomenik parkovne arhitekture, spomenici prirode. Isto tako spušteno nam je zakonski upravljanje sa posebnim rezervatima, koji su inače od državnog značaja, i na područjima županije, izvan parkova prirode i nacionalnih parkova. Isto tako upravljamo i sa, to jest brinemo o očuvanju europske ekološke mreže. Evo sada je bio nedavno projekt Likovna kolonija. To je onako više kulturni nekakav projekt. Kako se Zeleni prsten uklopio u to sve? Kako je došlo do suradnje? Da. Pa evo, temeljem višegodišnje suradnje sa udrugom Ivana Perkovca iz Šenkovca, u stvari mi smo se priključili ovdje kulturnoj baštini u obilježavanju Dana europske baštine, a jedna od tri događanja vezana za obilježavanje taj važan datum, čak je i Ministarstvo kulture uvrstilo u svoj katalog događanja na području Šenkovca. Evo, mi smo se znači priključili i kroz likovnu koloniju, ali isto tako i evo, 2.10. će biti u Općoj pučkoj školi bit će izrada kinča i onda 20.10. je i će biti izložba svih tih radova iz likovne kolonije i kinča. Evo, javna ustanova će imati i predavanje o rijeci Sutli koja je dio europske ekološke mreže. E sad, kulturna i prirodna baština, pa upravo bi rekla da je to posebno Zagrebačke županije, što je u mnogim dijelovima, mnogim zaštićenim područjima, dijelovima ekološke mreže u stvari to i nedjeljivo. Jer krajobraz, biološka raznolikost isto uvelike ovisi o ljudima koji žive na tom prostoru i jel kad imate livadu, oranicu, šumu, to je onda biološka raznolikost. Inače, da nema čovjeka u ovim prostorima, sve bi bila šuma, a onda je to je ipak onda puno manja biološka raznolikost. Da, neki konkretni primjeri bi možda bili Anin Perivoj u Samoboru ili park pokraj bolnice u Gornjoj Bistri. Da, to su park šuma i spomenik parkovne arhitekture. Naravno i to, ali recimo evo samo za primjer recimo rijeke Sutle, koja je dio europske ekološke mreže, znači zaštićena na europskoj razini, isto tako i Sava uzvodno od Zagreba. Moram samo tu napomenuti da europska ekološka mreža se proglašava na temelju znanstvenih podataka i ono što je svakako važno u stvari da nema te očuvanosti i ovakvog dosadašnjeg načina života ovdje stanovništva, pitanje da li bi i ta područja bila, da li bi bila i toliko vrijedna, jer uvijek su se nekada ljudi znali su, u stvari održivo su koristili sve te prirodne resurse, što možda unatrag nekakvih nekoliko desetljeća i nije slučaj, te su mnoga područja ugrožena. Kako vi konkretno, javna ustanova Zeleni prsten, kako vi konkretno pazite na štićenje tih područja?
Pa ovako, znači, evo, moram reći da za mnoga područja, nažalost, nemamo dovoljno podataka i to nam je u stvari prvi zadatak i osnova provesti istraživanja. Ali to je sve u planu. Tako je. Znači, imamo, recimo, prije nekoliko godina smo sudjelovali u jednom projektu zajedno sa Krapinsko-zagorskom županijom kada je napravljena inventarizacija u rijeci Sutli. Imamo nacrt plana upravljanja za to područje. Što se tiče rijeke Save, pogotovo evo, svake godine javna ustanova u suradnji sa Hrvatskim institutom za biološku raznolikost provodi istraživanje blistavca. To je jedna mala ribica koja je ugrožena, znači, na europskoj razini, a u stvari u Hrvatskoj je ima samo, možda ima i drugdje, ali znanstveno je dokazano samo na području Bregane i, znači, nešto manje u Savi. I u stvari, ako izgubimo to stanište, Hrvatska će morati plaćati kazne, znači, na europskoj razini. To se unazad nekoliko godina postrožilo. Da, ulaskom u Europsku uniju mi smo preuzeli, znači, od 2013. godine, od 1.7. kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju, ona je preuzela i obavezu ispunjavanja i pridržavanja mnogih direktiva. Među njima su i direktiva o staništima i direktiva o pticama. To su, znači, europske direktive na kojima se temelji zaštita prirode Europske unije. Tako da, evo, jednostavno smo i u obavezi, ali je teško nešto štititi i štititi na određeni način, upravljati s time ako uopće niti nema dovoljno podataka. Tako da je to, ja bih rekla, u cijeloj Hrvatskoj za sve nas, ne samo za zaštitu prirode, nego i za čitavo društvo, dosta veliki izazov. Međutim, to ne znači, mnogi znaju reći, joj, ako je negdje proglašena natura, ništa se ne smije. To nije tako. Jednostavno se pokušavaju naći načini da ostane to prirodno bogatstvo, stanište i vrste očuvano i kako naći najbolji način za određeni zahvat da jednostavno, znači, imamo i gospodarski napredak, ali isto tako da je i očuvanje staništa i vrsta. Jer evo, kad imate takvu situaciju da imate znanstveno dokazano samo na jednom području da živi jedna vrsta, pa da li mi kao društvo želimo biti odgovorni da u Hrvatskoj u potpunosti nestane jedna vrsta? Mislim da će se svi složiti da ne. Kako se provjerava da li stanovnici nekog područja žive u skladu sa tim nekakvim pravilima koje Europska unija donosi? Pa znači, djelatnici javne ustanove tijekom godine obilaze zaštićena područja, ali isto tako ukoliko bilo ko od ili korisnika prostora, lokalnog stanovništva, jedinica lokalne samouprave, komunalni redari primijete nešto što nije u skladu s onim što bi trebalo biti, svakako se mogu obratiti javnoj ustanovi, tako da onda mi izlazimo na teren, isto tako i inspekcija zaštite prirode. Koji su imali zapravo uopće tih poziva, da li dolaze i zbog čega najčešće ljudi zovu? Pa je, evo, to je nešto što smo stvarno uspjeli od 2008. da smo prepoznati na terenu. Iako moram reći da u nekim sredinama još nije ustanova na onoj razini na kojoj bi mi htjeli, upravo u tom dijelu da nas se zove, barem da se dobije informacija ako mi nismo nadležni za neke situacije, ali evo, mi smo onda ti koji izađemo na teren ili obavijestimo mjerodavne službe ili uputimo onog koji je zvao, a ono što je svakako u stvari najčešće, to je zbog roda. To je, evo, sad imamo recimo primjer u Pisarovini, ima jedna roda koja nije otišla, dok su druge sve već krenule za jug, tako da sad, evo, danas će baš djelatnik ustanove izaći na terenu da vidi da li je roda ozlijeđena ili nije. Ali, evo, isto tako i za mnoge, recimo, informacije, kad nekog zanima vezano za određeno područje, tada ga ili uputimo ili
ili dostavimo podatke. Uglavnom na raspolaganju smo, ima u principu svakakvih pitanja. Moram reći da ima i prijava, što nam puno znači. Jednostavno, prijave su kojeg tipa, na što se ljudi najviše žele? Pa recimo, vezane su možda za zagađenja u konkretno, evo recimo u ovom zapadnom dijelu, potok Bregana. Imali smo recimo prijavu, to je bilo oko onog uginulog orla štekavca. I tako, evo, to je. Za tog orla štekavca, evo, mnogi gledatelji vjerojatno nisu ni znali da na našem području je stvarno bila jedna obitelj orlova. Što se tu zapravo dogodilo? Je li se ikad otkrio razlog zašto je on uginuo i je li iko snosio posljedice? Što se tiče orla štekavca, to je strogo zaštićena vrsta koja je jako osjetljiva na prisutnost ljudi, na približavanja, jer na taj način ju se uznemirava. Tako da mi te podatke niti namjerno nismo željeli dati kao nekakva ili kao vijest nekakvu, ili iako je to odlična promocija za ovo vaše područje. Da ne pozovete još nekakve možda krivolovce ili nešto sveće. Pa da, imate recimo puno znatiželjnih ljudi, što je normalno, to je u ljudskoj prirodi. To je jako atraktivna vrsta i evo od 2009. kada ona gnjezdi uz Savu, kako se saznalo za to, ali evo mi smo gledali da to bude u što nekakvom užem krugu. Vjerojatno je jedna osoba dolazila ili je željela fotografirati izbliza, i to u vrijeme dok su imali, znači, mlade, dok je taj par orla štekavca imao mlade. Tako da je to vrlo vjerojatno jedan od razloga zašto nam 2 godine nisu uopće ovdje gnjezdili. Dobra je vijest da su ove godine ponovno primijećeni na području, ali nisu gnjezdili ovdje. E sad, to je recimo, to je znači izuzetno osjetljiva vrsta na približavanje. Tako da, evo, to je uglavnom razlog i tu vjerujem da nas javnost razumije zašto možda takve podatke, jer je puno vrijednije da nam vrsta ostane ovdje nego da, evo, zbog, nažalost, znatiželje ljudi, naravno ne mislim sigurno u nikakvom lošem smislu, ali na taj način mogu naškoditi. A što se tiče one mrtve jedinke, obzirom da je ona već bila u dosta lošem raspadnutom stanju, mi smo ju dostavili na veterinarski institut, i međutim nije se našao uzrok, ali najvjerojatnije sačma nije bila nađena. Tako da, evo, ne znamo, možda je jednostavno, nije bilo dovoljno hrane pa je izbačen iz gnijezda. Nažalost, ne znamo uzrok. Kako educirate ljude kako se brinuti za neko područje? Pa imamo odličnu suradnju. Što mi možemo učiniti? Evo? Imamo odličnu suradnju sa udrugama na terenu, jedinicama lokalne samouprave, i u stvari kad imamo ovako dobre medije koji nas prate i koji na taj način, tako rečeno, dođu u svaki dom, to je u stvari nekakva, ja bih rekla, osnova kako da informacija, kako da se uopće čuje za javnu ustanovu, za našu djelatnost. I ono što smo mi nekoliko godina pokušavali u stvari osvijestiti ljudima, da je točno određeno područje, možda kilometar ili 500 metara od njih, zaštićeno, i da je to prepoznato na, ne samo znači na razini Republike Hrvatske, već i na razini Europske unije. Evo, što se tiče ovog našeg kraja, koji su nekakvi trenutni projekti na kojima se radi, koje bi vi istaknuli, nekoliko njih? Pa evo, već smo probali prijaviti jedan, po meni za ovo područje, izuzetno dobar, kvalitetan projekt na Interreg, to je znači prekogranična suradnja Slovenija-Hrvatska, to je projekt SOTLA. Javna ustanova Zeleni prsten je jedan od partnera na projektu, a nositelj je turistička zajednica Sutlanska dolina i Brigi. I evo, ponovno ćemo pokušati. Morali smo nešto još i neke stvari ispraviti. Dosta su naravno stroga pravila i mi svi učimo. Evo, otvoreni su znači mnogi natječaji, svaki ima svoja pravila, tako da ćemo ga ponovno pokušati prijaviti. I to je u stvari projekt koji se temelji na prirodnoj i kulturnoj baštini, gdje se želi ovo područje, znači oko Sutle,
baš profilirati turistički na temelju te kulturne i prirodne baštine. Zatim na području grada Samobora, evo prvu administrativnu fazu je prošao projekt Vraćanje starog sjaja. To je u stvari skraćeni naziv za projekt obnove i revitalizaciju Anim Perivoja u Park šumi Tepes Palačnik Stražnik. Što se tu planira raditi? Znači, planira se obnoviti staze kao perivojna šetališta, ali tu su i neki novi sadržaji kao što je recimo dječje igralište, mali amfiteatar, zatim vježbalište, česma. Evo. A učinite ga i atraktivniji. Tako je, znači atraktivnijim, jer je nekada prije stotinja godina to područje u stvari izgledalo, ja bih rekla, za danas vrijeme, u stvari nevjerojatno. Samoborci inače uvijek su držali do Samobora i sami se uključivali uz gradsku vlast u održavanje tih područja, tako da evo to smo u drugom oživljena povijest Samobor, gradom Samoborom i turističkom zajednicom krenuli u taj projekt. Evo, nadamo se da će proći drugu fazu, to ćemo vidjeti do kraja godine. Onda nećemo sad puno pričati o tome. Pa da ne ureknemo, da. Onak, evo, mi smo vrlo zadovoljni što smo prošli tu administrativnu provjeru, a evo, vidjet ćemo. Inače smo i partneri gradu Jastrebarskom na održivom razvoju parka u Jastrebarskom. Evo, isto je prošao prvu administrativnu fazu. Nadamo se isto tako da bi mogao i vjerujemo da će proći, da će nam oba projekta proći. A inače ovdje u ovom dijelu evo imamo odličnu suradnju sa općinom Dubravica. Tamo se nalazi Cret Dubravica koji je i zaštićeno područje, ali i dio Nature 2000. I od kraja godine krenut će projekt Ministarstva zaštite okoliša i energetike, gdje su javne ustanove u biti suradnici i krenut će se sa izradom planova upravljanja, a nama je u biti jedan od prvih, to smo se i sami u stvari zajedno s ministarstvom i Hrvatskom agencijom za okoliš i prirodu odredili da to bude Cret Dubravica. Evo, to su bile neke onako vedrije teme, nekakvi projekti za budućnost. Međutim, u Zaprešiću je veliki problem, Zaprešiću i okolici, divlji deponiji. Je li to u području vašeg djelovanja? Može li tu ustanova Zeleni prsten ništa učiniti? I da li vas ljudi uopće zovu zbog toga? Pa ovako, to je, znači što se tiče odlaganja otpada, to je prvenstveno u domeni jedinica lokalne samouprave i komunalnog redarstva. Međutim, mi kada je zaštićeno područje, isto tako, znači to i bilježimo, javimo nadležnim službama. Vrlo često ono što je problem ako se nalazi na privatnom zemljištu, mi smo recimo na području posebnih ornitoloških rezervata, sada je u stvari samo Sava Strmec, u nekoliko navrata i kontaktirali nadležne, međutim teško je uloviti one koji ostavljaju otpad, ali recimo iako nije znači direktno naša nadležnost, mi smo u nekim dijelovima, pogotovo recimo sa Hrvatskim šumama, imali smo nekoliko akcija, doduše u istočnom dijelu županije, uklanjanja otpada iz šumskih područja i to uglavnom su akcije u sklopu Međunarodnog dana šuma i takvih akcija. Uključuju li se volonteri u takve akcije? Recimo sa Samoborom svake godine se javna ustanova priključuje zelenoj čistki. Moram reći inače da su naši gradovi, koliko god se nama čini, i uvijek ima prostora za poboljšanje, ali u stvarno biti čak i u dosta dobroj. To je lijepo čuti. Je, u dosta dobroj situaciji. Tako da evo čak se, neki su se čak i volonteri prije nekoliko godina u Samoboru bunili jer nisu imali toliko koliko su očekivali za čistiti na području Park šume Tepec Palačnik Stražnik. Međutim, ono u stvari što recimo je teško volontere uključiti kad vi ne znate na koji otpad ćete naići, ako se radi o nekom glomaznom otpadu, ali u stvari naše jedinice lokalne samouprave jako dobro recimo mi u Samoboru imamo jednom recimo odvoz glomaznog otpada, tako da je puno, puno dobro bolja situacija. Je, ali svake godine se osjeća sve više i mogu reći da je inače stanovništvo Zagrebačke županije dosta
dosta dobro osviješteno što se tiče i znači i sortiranja otpada i evo svi oni, većina onih koji u stvari i žive u kućama, imaju dvorište, čak znači imaju i kompost. Da, sortiramo. Da, ali evo moram tu posebno istaknuti da se odličan posao radi u vrtićima i našim školama. To što rade i ravnatelji i učiteljice, evo to su stvarno, to su stvarno, znači i tete u vrtićima, izuzetno dobar posao, tako da ako i neko od odraslih nema tu naviku, vjerujte, djeca uvijek opomenu. Znači takve se neke navike usvajaju od malih nogu. Je, je. Evo, 2008. godine bavite se i monitoringom stanja očuvanosti prirode. Pa kako biste rekli da mi stojimo danas? Kako se to mijenjalo? Što se tiče Zagrebačke županije? Ovako, spomenula sam već, osnovni je problem bio što mi nismo uopće imali podataka. Tako da smo morali na neki način krenuti od nule. Izuzetno su nam vrijedne informacije od, ja ću reći sad, starih ljudi, ali recimo i ribolovaca, isto tako i lovaca, koji znaju kako je to nekada bilo. Međutim, Zagrebačka županija je u relativno dobrom stanju. Recimo, posebni botanički rezervati Dubravica i Smerovišće su, ja bih rekla, možda i najugroženiji sad i zbog klimatskih promjena, ali nema više, recimo, što se tiče Creta, ali i nekih drugih područja koja su upravo vezana za tradicionalan način poljoprivrede, mnoga staništa nestaju. Spomenici parkovne arhitekture koji su u privatnom vlasništvu su uglavnom u jako lošem stanju, zato jer jednostavno tu vlasnici ne žive, ne brinu, ali što se tiče evo drugih vrsta i staništa, osobito znači nature, pa tu smo u stvari u dosta dobrom stanju. Evo recimo imamo stabilnu populaciju recimo bijele rode, zatim evo imamo sve više podataka o vrstama, znači kao što je orao štekavac, ali tek sad se u stvari uvode monitoring nekih, u stvari prvo inventarizacija nekih vrsta kao što je recimo i ptica kosac, ali recimo lastavice, zatim crna žuna, koje su nam u stvari pokazatelj stanja u prirodi. Za sad, evo, kad svake godine su sve bolji rezultati, ali to je zato u stvari jer prije nismo imali nikakve podatke. Da, znači u principu još i dobro stojimo s obzirom da se 2008. krenulo s tim. Da, da. Dosta je veliki problem što u stvari nismo imali podataka od prije i evo tu napominjem da svaki današnji nalaz, ali isto tako informacije od prije, da je na nekom području bilo neke vrste, su nam izuzetno važne. I evo za kraj, možemo vidjeti na vašim stranicama da postoji nekakve aktivnosti u koje se ljudi mogu uključiti, koje su u vašoj organizaciji, nekakvi izleti, promatranje ptica. Pa recite nam nešto u tome. Da vas neko pita, gdje biste ga vi uputili? Pa evo, svakako mogu pozvati sve one koji su zainteresirani da nam se priključe na manifestacijama koje organiziramo ili kojima smo suorganizator. Na području Samobora to je svakako obilježavanje Majalesa krajem četvrtog mjeseca, znači s krajem svakog travnja. Ali evo, sad evo imamo s udrugom Ivana Perkovca dane, obilježavanje dana Europske baštine. Ali ono što se svakako, škole to i znaju, ali ovim putem možemo ponovno pozvati mi ko ustanova ove godine, evo još uvijek je godina bijele rode u Zagrebačkoj županiji, pa nudimo školama edukativna predavanja, ali i na poziv udruga vrlo rado se odazivamo ako je potrebno neka tematska predavanja, kao što je recimo sada ćemo imati 20.10. u Općoj pučkoj školi u Šenkovcu predavanje o rijeci Sutli. Zatim tu su i druge aktivnosti gdje su nam od izuzetnog značaja ljudi na terenu s koje često kontaktiramo prije samog terenskog obilaska. Evo, pogledajte našu stranicu, sigurno ćete naći nešto za sebe.
Evo Martina, hvala vam puno na gostovanju. A vi, dragi gledatelji, možete pogledati stranicu, saznati nešto više o aktivnostima Zelenog prstena i bila je to još jedna Zapadna strana. Do sljedećeg puta, doviđenja.